Katolička gimnazija u Požegi osnovana je zalaganjem biskupa Antuna Škvorčevića 2007. godine o 10. obljetnici Požeške biskupije. Svojim klasičnim usmjerenjem i programom, Katolička gimnazija je prva koja požeškom školstvu i mladima daje potrebnu širinu koju oni zavrijeđuju. Gimnaziju pohađa 200 učenika, a ove će godine prva generacija naših maturanata diplomirati na fakultetima diljem Lijepe naše. Katolička gimnazija u Požegi pronalazi svoje korijene u dugoj, bogatoj duhovnoj baštini Katoličke crkve na ovim prostorima Lijepe naše domovine, koji potvrđuje i dostojni naslov grada Požege, Slavonska Atena. Budući da je 2012. godine osnivač omogućio novim generacijama izbor općeg usmjerenja, škola dobiva naziv Katolička gimnazija s pravom javnosti. Klasična i opća naobrazba pružaju mogućnost najšireg upoznavanja židovsko-kršćanske, grčke i rimske civilizacije koje su temelj europske kulture. Prvotni naziv Katolička klasična gimnazija odlično opisuje posebnosti ove škole. Pojam katolička ukazuje na osnivača, Požešku biskupiju, ali i utemeljenost međusobnih odnosa unutar škole na evanđeoskim načelima. Pojam klasično označava usmjerenje gimnazije koje je klasično, s klasičnim jezicima, latinski i grčki jezik s književnošću, a koje pomaže u cjelovitijem poznavanju europske i hrvatske tradicije i kulturne baštine. Pojam gimnazija označava sadržaj i širinu obrazovnog programa kao osnove za daljnji studij koji daje najširu opću naobrazbu u hrvatskom srednjem školstvu. Dakle, cilj nam je formirati i informirati. Alfa i omega svega je Krist. Većeg nema. Adoracija. Evaluacija. Gravitacija. Kakva globalizacija, germanizacija. Čistoća je pola zdravlja. Važna je ljepota. Prekaz. Čiča, čiča. Logika. Sociologija. Filozofija, politika i gospodarstvo. Historija e geografija est magistra vitae, to je važno. U zdravom tijelu je zdrav duh. Koliko je 2+2? Pa 5. Paragraf 5. Racionalna potrošnja proračunskih sredstava. Jednostavna kombinacija. S čime? S čekićem? Cijeli svijet glumi. Gnocchi Seuton. Say it in English. A, B, C, D, E, F, G. Latinski nije vrta. Na dramsko-jezičnoj radionici promičemo i razvijamo govorne sposobnosti te kulturu javnog nastupa. Svi su dobrodošli na radionicu, a posebno dramski nadareni učenici. Pod vodstvom profesorice Marijane izvodimo razne priredbe za Božić, Dan otvorenih vrata, Lidrano i slično. Ponedjeljkom 8. sat u našoj školi okupljaju se oni koji znaju ili saznaju gotovo svemu što se događa u našoj školi. To su školski novinari, fotografi, ali i budući snimatelji, reporteri, scenaristi i režiseri. Naš osnovni cilj je informirati ostale učenike i javnost o događajima u školi i izvan nje. To činimo prvenstveno preko naše web stranice, stranice na Facebooku i putem našeg školskog lista Nautez. Kreativna radionica učenika gimnazija namijenjena je onim učenicima koji imaju potrebu za kreativno izražavanje, širenje percepcije, osjećaj za lijepo i korisno. Zajedno s vojiteljicom, profesoricom Verom organiziramo izložbe, uređujemo školu u raznim prigodama te surađujemo s drugim školama i institucijama grada Požege. Kaže tko pjeva, dvaput molim. Svi mi koji volimo glazbu okupljamo se srijedom na probama pjevanja. Pod ravnanjem profesorice Marije Tonc nastupamo na raznim susretima i smotrama pjevačkih zborova. Ali se i rasvijamo na raznim školskim priredbama i drugim aktivnostima škole. Kroz sportske aktivnosti profesor Raguž nas potiče na održavanje zdravlja, ali i postizanje što boljih rezultata na raznim sportskim natjecanjima. Posebno moramo istaknuti aktivnost i uspjeh u nogometu, rukometu, odbojci, košarci i drugim sportovima. Za vrijeme korizme već tradicionalno organiziramo humanitarni malo nogometni turnir pod nazivom Nisi sam. Jedna od posebnosti naše škole jesu i duhovne aktivnosti. To su svete mise, klanjanja mladih, hodočašća, molitve.
Posebno nam je važna i proslava naše zaštitnice Svete Tereze Avilske. U školi imamo i svećenika koji je duhovnik. Kod njega se možete ispovijedati ili jednostavno otići na razgovor. Nemoguće je nabrojati sve izvanškolske aktivnosti kojima se bavimo i kojima sudjelujemo. Ove smo godine posjetili Europski parlament u Briselu, tu su stručni izleti na području Slavonije i Baranje, terenska nastava iz biologije i geografije, maturalno hodočašće u Rim, jednodnevni izlet u Zagreb, Interliber, festival klasičnih jezika i antičke kulture na Hvaru, obilježavanje dana Hrvatskog olimpijskog odbora, smotra sveučilišta u Zagrebu, kazališne predstave, posjete muzejima, zoološkim vrtovima, botaničkom vrtu, suradnje s gradskim kazalištem u Požegi, posjete Požeškoj bolnici, obilježavanje dana škole, dana otvorenih vrata, Europskog dana jezika, dani kruha itd.